Da sigurno ga ne bi ubrajao u najvećeg trenera svih vremena. Reći ću ti koje me dvije stvari kod njega smetaju. Jedna stvar koja me smeta je on je radio samo u klubovima sa neograničenim budžetom praktično. Znači ono što sam rekao na početku, ne možeš ti doći u Hajduk i reći ja ću igrati 4-2-3-1 i dovedite mi 7 igrača za taj sistem. Mislim, to ne ide. On je jednostavno igrao u klubovi, trenirao klubove koji možda mu nisu mogli dovesti 7, ali su mogli 6 igrača i kupovao je svake godine ciljana pojačanja za ono što on želi igrati i to je ono, kako bi rekao, malo je nepravedno, to je kao da se utrkujemo na istoj stazi, ali ja vozim Fiću, a ti Mercedesa. Ja bih volio da je on, mislim, ne govorim ja da on nema pojma. Da, upravo to. Ne govorim ja da on nema, da bi to mogao svako na njegovom mjestu. Nije to, nego on je jednostavno uvijek radio u uvjetima gdje je bio, s obzirom na kadar koji je imao, predodređen za velike rezultate. Barcelona je i bez njega i s njim bila prvak, odnosno i prije i poslije njega. Bayern München je i prije i poslije njega bio prvak. Ok, Manchester City nije ovako kao što je sada dominantan, ali se to dogodilo nakon što je došao ogroman novac u taj klub. Volio bi da nam on tu svoju genijalnost dokaže u, Crystal Palace. Neka uzme njih sa njihovim proračunom, ne mora biti prvak da bi on sad bio najveći, ali neka proba ući, neka proba sa Crystal Palaceom biti u top 5. Pa da vidimo te ideje. A druga stvar koja mi kod njega smeta je što mislim da je neke svoje, da je malo i on, kako bi rekao, pao pod utjecaj te svoje veličine, pa je u nekim utakmicama, na primjer u finalu Lige prvaka kad su igrali sa Chelseaom, htio pokazati kako je on veći od svih i kako on vidi nešto što drugi ne vide. I onda je zapravo u nekim utakmicama toliko išao u to da to iskemija, da to bude na kraju njegova pobjeda, odnosno pobjeda njegove ideje, da je te utakmice gubio konkretno tu, a nije bio jedini slučaj da je se negdje prekombinirao. Da, to finale igrao bez klasičnog zadnjeg veznog, ali imao neke te svoje ideje, tako, ne znam, Kolarova je mjesto lijevog beka stavljao na stopera, pa s tim pogodima, ali imao je situaciju gdje je Lama, zadnjeg desnog beka koji je s Heinkessom osvojio prije toga godinu onu triplu krunu, a on ga je stavljao na zadnjeg vezan i tako je dosta izmišljao te pozicije koje baš usporedbi sa nekim genijalcima koji nisu iz svijeta sporta, koje neke prođu, a neke ispadnu totalno glupe.